što su gotovo pola stoljeća bili iza željezne zavijese, okupirani doslovno pod sovjetskom čizmom, na mnogim je Poljacima ostavilo traga. Istraumatizirano je zapravo čitavo društvo. Dio bi nezaustavljivo u demokraciju, a dio, naročito onaj vladajući, u prošlost, u političku pećinu. A u njoj vlast propisuje što će pojedinac raditi u javnosti, a što u svoje četiri zida. U toj političkoj pećini vlast odlučuje u ime pojedinaca, naročito žene odlukom parlamenta da je svaki oblik pobačaja kazneno djelo pa i onda kada je začeće posljedica silovanja pa i onda kada otac siluje vlastitu kćer ili blat brat vlastitu sestru poljaci sami sebi grade novu željeznu zavjesu li pobačaj i žene i liječnici fasovaće do pet godina zatvora no krik protiv povratka u mračna vremena ispustilo je stotine tisuća poljakinja rekle su glasno ne kriminalizaciji pobačaja. Srećom po nas, u Hrvatskoj ne postoji niti jedna ozbiljnija politička stranka koja bi se zalagala protiv ženina prava na izbor, odnosno za zabranu pobačaja. Ali zato crkva putem svojih aktivistica i aktivista ne miruje. Ekspresno bi nam oni navukli željeznu zavjesu, oduzeli slobodu i počeli upravljati našim, pogotovo životima žena, koje, kaže to izvjesna vjernica i javna moliteljica, šibenska božja dušica Vanja Gulan. Trebaju misliti prije nego što legnu. Naricateljica nad nerođenom djecom pita sve one koji ne žele u pećinu koja je razlika između djeteta od tri godine i djeteta od tri tjedna. S takvom je pameti teško polemizirati ili joj išta dokazivati, jer je vođena dogmom, isključivošću i neznanjem, pa joj treba oprostiti jer ne zna što govori. Fetus od tri mjeseca nije naravno dijete. Nariču mnoge moliteljice ovih dana nad nerođenom djecom, ali im ne pada na pamet naricati nad gladnom djecom. Djecom koja do svoje škole moraju pješačiti i deseta kilometara. Nad djecom u čijim kućama nema struje. Nad djecom čija su prava svakoga dana gaze. Nad djecom koja su svakoga dana ponižavana kao što su naravno ponižavani i njihovi roditelji ali te gospođe gulam bi mnoge roditelje još više ponižavale pa ih kažnjavale bacale bi ih iza rešetaka bile bi ipak malo manje radikalne nego gulamice u poljskoj one ne bi kažnjavale žene koje su spontano pobacile zašto ne zato što je spontani pobačaj božja odluka odluka je boga da oduzme plod unutar utrobe kaže gospođa gulam primijetili ste kontroverzna je. Kaže plot, a ne dijete. U ostrom, zašto bi Bog i ti jednoj ženi oduzeo ono što toliko želi, mogućnost da bude majka. Zabranila bi 40-odnevna moliteljica pobačaj silovanim ženama, ali koje li bez osjećajnosti silovanim djevojčicama. Kad su već silovane, bolesne li logike, neka ih se drugi put kazni neželjenim djetetom silovatelja. Pa makar je silovatelj i vlastiti otac sigurno postoje ustanove koje će majici i djetetu pružiti skrb, kaže gospođa Gulom. A gdje su te pobogu ustanove koje pružaju pomoć onima kojima je pomoć potrebna? Ako se svakom tko treba pomoć u Hrvatskoj pomaže, otkud onda gladnih? Ili su možda gladni, gladni iz objesti? Poljska vlast srednjovjekovne okrutnosti kani u zatvor strpati i one žene koje prekinu trudnoću kad je fetus oštećen. Zatvarat će i one koje će abortirati u inozenstvu. kako će vlast znati koja je žena pobacila u inozemstvo ispitivat će je valjda inkvizicija a inkviziciji su od najveće koristi prokazivači cinkeri pokvareni i labilni njihova svjedočanstva svjedočanstva bivših ostavljenih muževa muževih ljubavnica ljubomornih susjeda bit će od izuzetne koristi zamislite da se nešto takvog dozvoli u hrvatskoj pa po sudovima bi se nesretne žene vukle desetljećima, čak i one od 80 godina, jer zloba ne poznaje granice. Na sreću osobe, poput gospođe Gulam, u Hrvatskoj su u manjini. Pa odluka usvojena još 1978. u vremenima onog crvenog mraka iz kojeg ruku na srce baštinimo i tekako dobrih stvari. Dakle, odluka da se trudnoće može legalno prekinuti do najkasnije desetog tjedna održačeća nije i neće biti ugrožena. Uostalom, u državama koje daju ženi slobodu odlučivanja, najmanje je pobačaja. Pametnom dosta. Oni drugi će i dalje zazivati atmosferu kakva je vladala u vrijeme lova na vještice, a sve zbog prava fetusa. Ali malo ili ništa za prava čovjeka, za prava osobe.